10 godina istrčati 10 kilometara, to je stvarno za svako divljenje. Najavio da se namjerava kandidirati za predsjedničke izbore u ožujku 2008. I ove nedelje mi je izbor bio sužen sa 7 na svega 2 filma iz 1900. 03 063 18 34 603. Bonkita zerdinaro mi vela muri tortozi denne ni vietor a meteorologovi oglasili najsilniji dažd iš napala pogozdog ember hamarabb dodirnem li tvoje ruke uvijek osjeti Mari. Do sad je prikupljeno oko 31 milijun dolara. Evo ukratko sadržaj ovog filma. Drhteći u zatvorskoj ovoj pozornici ne možemo biti ponosniji nego što je... Tengenji, sineš, ceru, zatlatog, možda... ...puta za njega bilo uspješno, što znači da je... Ista sranja! To je više od onoga što mogu poti. Lopta je za Marfi, a Marfi u... Kaj se se promeni, to je naravno dobra stvar. I sve u životoj godini meni je neko put u zonsku. Ne ti kažem čast. No, istoći, jel, imali smo sreće, vreme nas je poslužilo. Budu dio nas. Nečinnosti. Ukračuju budujeće zarađene dobro. Tako da ste možete čuti i dalje i rock i metal. Što danas nema. Seven clients, seven clients, hey! Za puno hitova, ovo je... Slobodna bacanja, prvo opet je neiskorišteno. Anja, kako bljede, kako nestaju. Ramon, još u Ruzotu, a to još u Surine, kata. Take a number, I was lightning, before the thunder. 25. Jubilaru Novosadskog maratona čuli ste mnogo